davno, danas 6 mjeseci, od kako sam izabran za vršioca dužnosti generalnog direktora Kliničkog centra univerziteta u Sarajevu i danas je sjednica upravnog odbora. Kada sam dolazio na mjesto VD-a, ljudi su mi pričali šta ćete, pitali šta će ti to. Hajmo, rekao, nebitno, ja sam vršilac dužnosti, da li mjesec dana, 15, 2 mjeseca, nebitno koliko, hajde da pomaknemo klinički centar naprijed. Za mene ne postoji nerješiv problem. Ako treba, nećemo 5 dana spavati, 10 dana, zvaćemo koga god treba u pomoć. I profesor Ismet i ja smo ljekari, hirurzi. Mi nismo političari. Nemojte da mene pitate o politici. Šta ste zatekli, ajmo tako? Na prvom mjestu po meni i cijelog tima, onaj krucijalni problem je nedostatak kadra. U rješavanju hitnih slučajeva mi nemamo granice. Ni prema istočnom Sarajevu, Foči. Ako mi trebamo negdje da pošaljemo pacijenta, nema granica. Vjerujte.